Vlada Republike Hrvatske cijelo vrijeme investirala na tome da se škola koliko je god moguće više održava uživo. Dakle, smanjili smo na najmanju moguću mjeru online nastavu koja sama po sebi uz to što je nužnost ima i svojih negativnih strana, bez obzira na to što je ona napravljena po svim mogućim, kako tehničkim, ali jednako tako i pedagoškim standardima za izvođenje online nastave, za što smo dobili, moram reći, i jako puno priznanja uz veliki trud naših ravnatelja i nastavnika. Svejedno, to nije sretno rješenje za obrazovanje djece i mladih ljudi, pogotovo imajući na umu sve one druge negativne posljedice koje nekakva online nastava i izoliranost uzrokuje na razvoj učenika, djece. O tome ste imali prilike čuti već ranije u nizu i konkretnih znanstvenih istraživanja. Eto, u smislu svega toga i nastojeći zaista osigurati obrazovanje primjereno vremenu i trenutku, nastojimo održati ono što smo postavili i što se pokazalo dobro, a to je da se odluke o eventualnom prelasku na online nastavu donose na lokalnoj, regionalnoj razini u suradnji sa ministarstvom. To će se naravno dešavati i u buduće. U ovom trenutku nemamo najavu od niti jedne županije da o tome razmišlja. Što više, sve će krenuti od ponedjeljka. Moguće je eventualno ispadanje nekih škola zbog mikroepidemiološke situacije u samoj školi, što podrazumijeva da možda imaju i problema oko osoblja u samoj školi, pa se onda nastava ne može organizirati. Do ovog trenutka imamo saznanje o jednoj školi koja će u jednom manjem malom mjestu preći od ponedjeljka na online zbog epidemiološke situacije u tom mjestu, odnosno to je jedna mala škola, pa i samo osoblje je relativno malo brojčano, a izgleda da su više manje svi pozitivni. Mjere koje u školama ostaju i dalje onako kako su bili do sada. Vi znate, ako ne znate, evo ja ću ponoviti, da je u 11. mjesecu donesena odluka o tome da se pojačaju epidemiološke mjere u školama na način da svi učenici od 5. razreda nadalje za vrijeme izvođenja nastave nose maske, bez obzira na razmak između pojedinih učenika. Ranije smo imali 2 metra, metar i pol. U ovoj situaciji sada se ukida taj razmak, dakle svi nose maske. Djeca od 1. do 4. razreda i dalje ostaju u onim takozvanim lončićima, uz eventualne moguće izuzetke kada se može drugačije organizirati čuvanje djece i produžena nastava u nekim slučajima.